Da bi dodali novu komponentu u postojeći sustav, moramo ići na ikonu Insert Component into Track. Kada to napravimo, otvorit će se izbornik u kojem možemo unijeti parametre raznih vrsta, kao što je širina i visina. U njegovom komponent dijelu možemo izabrati koju točno komponentu sustava želimo. U ovom slučaju ćemo izabrati zaklopku i kada smo je odabrali i izabrali njenu dimenziju, koju želimo sa strane, kliknemo OK. Kada smo zadovoljni sa odabirom, dalje možemo kliknuti na OK i odabrati poziciju gdje ćemo ju staviti na crtežu. Kada smo odabrali poziciju, onda ćemo ponovo izračunati sustav. Kada je sustav izračunan, vidjet ćemo vizualno gdje se naša komponenta nalazi. Trebala bi biti tamo gdje smo je stavili.